Dobro večer, dobrodošli u Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Izvijesti izdvajamo. Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda održat će večeras izvanrednu sjednicu posvećenu Sjevernoj Koreji. Nakon što je Sjeverna Koreja izvršila podzemni nuklearni test te lansirala tri rakete kratkog dometa, osude takvog poteza Pjongjanga dolaze s raznih strana svijeta. Američki predsjednik Barack Obama izjavio je da ovi testovi, citiramo, izazivaju veliku zabrinutost te zahtijevaju akciju međunarodne zajednice. Blatantno prkoseći Vijeću sigurnosti Ujedinjenih naroda, Sjeverna Koreja direktno i neodgovorno izaziva međunarodnu zajednicu, rekao je američki predsjednik. Južna Koreja objavila je da se radi o ozbiljnoj prijetnji miru i stabilnosti u regiji, a Japan je priopćio da je formirao posebnu radnu skupinu pri Centru za nošenje s krizom premijera Taraso. Ovdje u Sjedinjenim državama danas je državni praznik, dan sjećanja, kada se Amerikanci prisjećaju oni koji su poginuli služeći u oružanim snagama. Tim povodom predsjednik Obama položio je vijenac na grob neznanih na nacionalnom groblju u Arlingtonu nadomak Washingtona. Na tom je groblju sahranjeno više od 300.000 Amerikanaca, pripadnika oružanih snaga, koji su se borili u ratovima još od građanskog rata na ovamo. Jučer je održan i tradicionalni motociklistički mimohod Rolling Thunder, kojim sudionici, među kojima su brojni veterani, pokušavaju skrenuti pozornost na neriješene slučajeve američkih vojnika koji su možda još uvijek ratni zarobljenici ili su nestali u akciji. Sjedinjene države trenutno vode dva rata i evo kratkog brojčanog osvrta na njih. U Iraku se trenutno nalazi 135.000 američkih vojnika, a u Afganistanu 49.000. Od terorističkih napada na Sjedinjene države 2001. godine gotovo 2 milijuna Amerikanaca služilo je u oružanim snagama na području Srednjeg istoka uz visoku cijenu u ljudskim životima. U Iraku je poginulo više od 4.000 vojnika, a ranjeno više od 31.000. U Afganistanu poginulo je gotovo 600, a ranjeno 2.000 Amerikanaca. I financijski troškovi su visoki. Od 11. rujna 2001. godine Pentagon je potrošio blizu 700 milijardi dolara pretežito za vojne operacije u Iraku. Ratni troškovi će se dodatno povećati jer 91 milijarda dolara za ratove u Afganistanu i Iraku čeka na završno glasovanje u Kongresu. Colin Powell odlikovani je ratni veteran koji zna kako uzvratiti na vatru. Upravo to je učinio u televizijskom intervju progovorivši o budućnosti republikanske stranke koja se još oporavlja od gubitaka na prošlim izborima. Powell se naime našao u središtu javne debate oko toga kako oživjeti republikansku stranku. Konzervativna struja naime još uvijek je ljuta zato što je Powell podržao Baracka Obamu. Colin Powell treba zatvoriti krug i reći da je postao demokrat. Ja sam mislio da je Colin već napustio stranku. Nisam znao da je još uvijek republikanac. Powell je žestoko odgovorio. Rašo se neće ispuniti želja, a gospodin Cheney nije dobro informiran. Još uvijek jesam republikanac. Colin Powell vjeruje da republikanska stranka treba pokušati privući više umjerenih birača, ne samo za svoje vlastito dobro, već i za dobro zemlje, koja, kako kaže, treba snažnu oporbenu stranku. Bivši američki državni tajnik dodao je i da predsjednik Obama nije dobro proveo svoju odluku o zatvaranju Guantanama. Powell smatra da je traženjem sredstava za zatvaranje Guantanama od Kongresa predsjednik dao dovoljno vremena protivnicima da napadnu njegovu argumentaciju. Powell je također istaknuo da je on osobno u doba administracije predsjednika Busha lobirao za zatvaranje Guantanama, te da je bivši predsjednik to i htio učiniti, ali je zapreka bio tadašnji potpredsjednik Dick Cheney. NBA i sinoćni susret Orlando Magica i Cleveland Cavaliersa bio je neizvjestan, no za razliku od prve dvije utakmice, Orlando je bio u vodstvu koje je na kraju i uspio sačuvati. Dwight Howard ponovno je dominirao pod koševima i usput ubacio 24 poena za svoju ekipu. Ralph Alston istaknuo se s 18 poena. Kod Clevelanda LeBron James postigao je 41 poen, no nije bio ni približno učinkovit kao prva dva susreta. Sinoć je naime iz 28 pokušaja za 2 poena pogodio tek 11 puta, a promašio je i 5 slobodnih bacanja u drugom dijelu susreta. To je bilo sve za večeras iz Washingtona. Hvala na pozornosti i ugodan vam večer. Thank you.